Vedran G je snimao kormorane u Kopačkom ritu. Njegov prijatelj Ivo objavio je video na YouTube. Video je slučajno zguglao urednik popularnog avanturističkog websajta. Tako je Hrvatska postala zanimljiva destinacija za ljubitelje divljine. A Vedran G? Vedran G je postao ambasador hrvatskog turizma. Postani ti ambasador hrvatskog turizma i osvoji ljetovanje u Hrvatskoj. Uspješna sezona počinje od tebe.